Bistrina Sredozemlja, iznad uzavrele glave, pod nogama tvrdi, tako izlizani kamen. Mnoge su noge ovuda u molitvi prošle, sada bi trebale i moje, nutrinom odjekuje. Neke su bile bose, neke obuvene, neke siromašne, neke bogate, neke... Čemu nabrajanje u ovaj milosni čas? Svi smo braća i sestre, htjeli to ili ne, iste nas muke bole, isto nas nebo grije. Pružam ruku, kušam otvoriti plašljivo srce, u tišini beskrajno sam unatoč svemu. Ne može biti da je moj hod uzaludan, tek ispunjen običaj, prazna neka riječ, ja sam putnik na ovoj prašnjavoj zemlji, upućen u luku s onu stranu spoznaje. Kraljica me mira nasmiješena čeka, i moji prijatelji, roditelji, braća i sestre, shvatio sam to, ne pitajte gdje i kada. Meni je danas poći, nebo prstima taknuti, kao dijete kad dotiče majčino i očevo lice. Ali, sve su moje teškoće predamnom, kao zid, kao mrak, kao slabost, kao... One su moja svakodnevna prtljaga, što nikada je nažalost ne gubim. Doziva tvoj glas i ja se nanovo budim, dok na obzorju blaga svjetlost titra. Evo me, želim ići, ne sutra odmah ni obuću ne vežem, svejedno mi je, privlače vrhunci i ja stupam smjerno.